ovo su svi čekali oglasio se Anđelov blizak prijatelj, jasno stavio do znanja šta misli o njegovoj vezi sa Anitom nakon sukoba Milice Veličković i Anđela Rankovića, u kome je ona otkrila da je Stefan Šebez njen prijatelj, ali i Anđelov jako dobar. Oglasio se on za i dao svoj sud, a potom otkrio na čiji je strani. Stefan je jasno istakao da Anđelo ima njegovu podršku u svemu, što se verovatno odnosi i na ljubavnu vezu sa Anitom Stanojlović. Anđelo je moj dugogodišnji prijatelj, znano se još pre Realitija i svega, kao što sam rekao, ima moju podršku i uz njega sam do kraja, ostali me ne zanimaju, istakao je šebez. bez. Podsjetimo, Anđelo i Anita već danima imaju žestoke svađe sa Milicom koja je najavila da će odmah posle elite da Stanojlovićevo i Zagorča život tako što će na Anđela pustiti svoje drugarice. Moje drugarice ću da pustim na jednog monka odavde, one ga i poznaju pa ćemo da videmo da li će ostati u vezi. Ne može neko dolazi, lastom, do Beograda meni nešto da priča ovde. Ja u duši nosim dobrotu, empatiju ali i alkoholizam i sve što mi nameću rekla je Milica, za najnovije vesti kliknite zvon s like i subscribe.